Vrlika, moja davno ispričana priča, moja stara ljubav, moji korijeni po baki. Na tu temu sam napravio dugometražni dokumentarac u postojbini Klukasa, koji nažalost nije prošao na državnoj i nacionalnim televizijama. O Vrlici i Vrličkom kraju sam pisao za kultne meridijane, isjeckao sam nekoliko manjih epizoda, tematskih od Peruće do samog grada, zanimljivosti, špilja, običaja, uštipaka. Ajmo sad to sve skupa objediniti u jedan vlog, napraviti jedan vodič za sve ljude koji žele vidjeti Vrliku i Vrlički kraj i njene ljepote. Evo prilike od A do Ž sve. Krećemo. Od Splita do same Vrlike ima negdje 72 km vožnje. Danas sam krenuo u 8 sati ujutro iz Splita i na kraju ću vam reći koliko mi je trebalo vremena da sve obiđem, za sve ovo što ćete danas vidjeti, a vidjet ćete puno toga, lijep je dan i koliko mi kilometara trebalo sve skupa. Pred nama je Vrlika, a mi nećemo odmah u Vrliku, skrećemo desno za Vinalić, Garjak, Kukar. Slavni car Franjo Josip je došao na područje Vrlike 1875. godine i odsjeo je u ovoj kući ovdje koja se nalazi iza mene. Bio je tu jednu noć, jeo je pod stablom nad kamenim stolom i u jednom trenutku, vjerojatno opijen domaćim vinom, koje je vrhunsko u ovom kraju, rekao je: "O, da si šebrun", što bi značilo da ga ova građevina podsjeća na slavnu bečku građevinu, što naravno nije ni približno tako, ali on je na neki način htio domaćinu laskati na gostoprimstvu i rekao mu je da ga to podsjeća na slavni Šembrun. Ovo je ulaz u dvorište gdje je slavni car došao. Bile su 4 izvorne kuće koje su okruživale ovo dvorište. Od te 4 ostale su 3. Inače, današnji vlasnik Milan Bijuk ima svoj mali muzej koji želi posvetiti dolasku cara Franje Josipa u kuću koja je nekad bila kuća Vukovića, pa su njegovi preci to kupili za vrijeme, mislim, Prvog svjetskog rata. I danas misle otvoriti taj muzej posvećen caru i Vrličkom kraju. Nakon slavnog Vrličkog Šembruna, odmah niti 500 metara dalje, ajmo mi skrenuti prema Garjaku, to je jedno izletničko mjesto na jezeru Peruća, pa ćemo reći par riječi tamo i o tome. Što se tiče Vrlike i Vrličkog kraja, gradu Vrlici gravitira 8 sela, od njih ćemo obići nekoliko, već smo posjetili selo Podosoje, obićemo Vinalić, Garjak, još nekoliko sela. Po zadnjem popisu stanovnika iz 2011. godine, cijeli kraj, uključujući grad Vrliku, ima samo 2177 stanovnika, vjerojatno danas i manje. Ipak Garjak ćemo obići nekom drugom zgodom u nekim sretnim vremenima. Sada je vrijeme korone i po uzoru na ostale gradove koji zatvaraju javne parkove kao u Splitu Marjan, plaže Žnjan, tako su i Vrličani zatvorili pristup jezeru Peruća i Garjak je sada blokiran. Međutim, mi idemo sad na drugu stranu Peruće prema manastiru Dragović, pa ćemo otu vidjeti što se da vidjeti i ispričati priču o Perući. Ovo što iza mene vidite je slavni Balečki most koje su napravile vrijedne ruke hrvatskih graditelja 1907. godine. Od smeđe žučkastog kamena prolazi rijeka Cetina ispod njega. Dakle, 1907. godina za vrijeme Austro-Ugarske. On je karakterističan po ova 3 luka. Nadograđivan je još nešto tijekom godina, obnavljan, ali u izvrsnom stanju je i ono je jedno od remek dijela graditeljstva lokalnih ljudi. Cijeli ovaj Vrlički kraj je jedno veliko povijesno nalazište, tako i ovo područje oko Balečkog mosta. Samo tu je pronađena ostaci rimske vile Rustike, Balečka gradina, vjerojatno iz doba Ilira ili cetinske kulture. U ovoj vodi rijeke Cetine je pronađen jedan bakreni mač. Kad ja kažem svojima, ajmo kupi magnete i baca s mosta, možda nešto i nađemo, dok još nije postalo popularno, dok se još nešto može naći. Jer sve te stijene
ne zadržavaju meke materijale i tako praktički na ovim stijenama gdje su brzice može se pronaći nekakav mač, nekakav antikvitet iz antičkog doba u dobrom stanju i da nije prekriven muljem. Pohvalno je što na cijelom području Vrličkog kraja nalazimo i ove infotable o životinjskim vrstama koje se mogu naći na ovome području. Tako ovdje vidimo riblji fond rijeke Cetine, od potočne pastrve, pastrmke kako neko kaže, do klena, ukliva, riječne babice, vijuna. Na putu prema manastiru Dragović nalazi se selo Koljani, pored kojeg su na obali Peruće pronađeni arheološki ostaci starohrvatske crkve, trobrodne starohrvatske crkve iz kraja 9. na početak 10. stoljeća i jedno groblje oko njega. Područje se zove Crkvina, ali danas to nećemo vidjeti, doduše ovo ću vam ilustrirati sa snimkama od prije. Razlog tome je što je lokacija zapuštena, a i veći dio lokaliteta je potopljen Perućom. Vidimo evo jedan požar ovdje na južnoj strani Peruće. Evo nas, Vrličko more, kako mu još tepaju Vrličani, Peruća. Sa Mekinče se piše, nemojte griješiti, nije Tvrdoće, to je greška. To je akumulacijsko umjetno jezero koje je potopljeno ovo područje 1959. godine. Ono je danas mjesto za rekreaciju, mjesto za gnježdenje mnogih ptica. Ona je dužine nekih 20 km i treće je jezero po veličini u Hrvatskoj. Ja sada se nalazim pored novog samostana Dragović koji je sagrađen kao nasljednik starog potopljenog samostana iz 1395. godine. Ovi samostan Novi Dragović je sagrađen 1958. godine, godinu dana prije potapanja ovog područja. Osim Balečkog mosta, selo Vinalić je poznato i po ovoj dolini koja je živopisna kao iz američkih westerna. Zanimljivo je da su se tu snimali brojni domaći i strani filmovi, a definitivno najpoznatiji film koji se ovdje snimao je Slavni Vinetu 1962. godine. Po ovim obroncima Dinare, po ovim poljanama nalik dolina prerije američke i ovdje se dan danas može zaista sresti ljudi koji žive praktički kao na divljem zapadu i jašu konje i uzgajaju stoku, krave. Ovdje vidimo ostatke topničkih baterija. Ima ih u ovom pravcu dolje pa sigurno jedno 20-30. Ovo s ove strane što vidite to je Dinara. Planina Dinara, prirodna granica između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine i Dalmatinske Zagore ovog dijela, tako kad priđete u stranu vi ste u Bosni. I to je to. Dakle, uspomena na taj nesretni rat. Evo, pogledajte. I dan danas to, ima tu rovova, ima ostataka još ispucanih granata, oružja, svega. Ovdje ima dosta vukova, medvjeda, čagljova, lisica, divljih svinja. Ovo je iznad mene Dinara i to je stanište za mnoge velike sisavce evropske. Kad smo već kod najvećeg predatora vuka, evo vidimo ovdje ostatke jedne ovce s kojom su se pogostili. Ovdje vidimo gmazove koji se nalaze u Vrličkom kraju. Tu se još nalazi planinski žutogrud, nalaze se raznorazni vodenjaci, sljepići. Oni najčešće jadni stradaju, to su gušteri bez nogu. Smukulja, šara poljarica ili balkanska poljarica, to su sve gmazove koji se mogu vidjeti ovdje. Bjegao daždevnjaka, naravno znaju svi po ovo žuto-crnim flekicama, bojama i to bi bilo to. Otrovne su poskok i planinski žutogrud koja je zapravo jako rijetka životinja. Nakon sela Vinalić krećemo prema selu Cetina. O tom selu sam vam zadnji put izbacio specijal sa svim atrakcijama tog nevjerojatnog sela koji se u prapovijesti zvao Vrh Rika, po čemu su prebjezi iz tog sela za vrijeme Turaka i osnovali grad Vrliku prema riječima Vrh Rika. Dakle, neću vam puno o tim atrakcijama danas, pošto imate specijal o tom selu, ali ipak ćemo sad proći ponovo još jednom sve te atrakcije. Kada želimo doći do sela Cetina,
iz pravca manastira Dragović. Najlakše je skrenuti ovdje sve table Jare Totić. Skrenete tu na ovaj seoski put i taj put će vas dovesti direktno do izvora na Cetini. Gotovo na svakom pedlju Vrličkog kraja ćete naći ostatke povijesti. Ljudi često prođu uz cestu pa to i ne primijete. Evo recimo iz pravca Vinalić prema selu Cetina. Rijetki će možda vidjeti tamo one križeve koji se nalaze u ovom šumarku. Dakle, ovo je pločasti most. Poseban je, jedinstven u svijetu što je sagrađen od nadgrobi spomenika, od srednjovjekovnih megalita, ploča koji su prekrivali srednjovjekovne grobove. Pretpostavlja se da su doneseni ovdje negdje u 15. stoljeću i najvjerojatnije s područja obližnje crkve Svetog Spasa. Evo, gdje još možete vidjeti u svijetu nešto slično da stojite na nadgrobnim spomenicima s kojima se rijeka premošćuje. Još jedna info tabla, koje se biljke se mogu vidjeti ovdje, modra sasa, runolist, dinarski rožac, krivulj. Ponavljam, na svakom pedlju ove zemlje povijesni ostaci. Evo vidite ovdje, pogledajte, srednjovjekovni stečak stoji tu, ko zna od kada. 9., 10., 12., 13., 14. stoljeće, ko će ga znati od kada. U ovom pravcu Civljani, u ovom pravcu selo Cetina. Krećemo prema selu Cetina, obići najveće atrakcije. Dosta ljudi u ovom kraju se bavi stočarstvom, tako da još na području Vrličkog kraja možete kupiti ekološki uzgojeno meso, krava, ovaca, kozlića. Evo ispred mene je jedno stado. Prvo na što ćete naići nakon pločastog mosta je starohrvatska crkva Svetog Spasa. Dolazimo prema njoj, ovako ćete ugledati kad budete kretali se od pločastog mosta, pa ćemo sad tu na trenutak stati. Pokušat ću opet malo zakloniti mikrofon, opet puše. Evo ovdje vidite crkvu Svetog Spasa i ovdje vidite miješano groblje sa ostacima i katolika i pravoslavaca. Zadnji video koji sam izbacio o crkvi Svetog Spasa, neću sad pričati o povijesti ovog mjesta, pogledajte u mom video zapisu Cetina. Samo ću spomenuti da je došlo dosta do konflikta i rasprave ko je tu prvi. Jedno je sigurno, i Hrvati i Srbi su pokapani na istom mjestu, pa bi bilo bolje da smo i malo tolerantniji jedni prema drugima. Evo po samom načinu izgradnje tih grobova i ostataka i na tlu megalitskih ovih ploča srednjovjekovnih, kasnije srednjovjekovnih spomenika. Vidi se da se tu povijest pisala više stoljeća. Fascinantna crkva predromaničkog stila. Ovakve crkve možete vidjeti u Italiji i u Njemačkoj i u Britaniji. Sa ovim predbordom, s ovim zvonikom, čudo jedno. Evo, ulazimo u unutrašnjost crkve Svetog Spasa. Smatra se da je ovdje bio oltar. Ovdje isto vidimo kamene ploče, srednjovjekovne, rani srednji vijek. Ovdje je najvjerojatnije bio oltar, a s ove strane je bilo mjesto za svjetovnog vladara. Kao što sam napomenuo u zadnjem klipu selo Cetina, specijalu, spomenuo sam da ipak u svom tom ludilu nacionalizma i uništavanja vjerskih objekata ova crkva Svetog Spasa može biti sretna na neki način što je svojataju Hrvati i Srbi, pa je ostala pošteđena ratnih razaranja. Nakon crkve Svetog Spasa samo par stotina metara sjeverno i skrećemo lijevo. Svugdje postoje oznake, tako da ne možete ništa praktički ni faliti od ovih bitnih stvari. Pogled desno, crkva Uznesenja Gospodnjeg, a samo pogled jedan dalje i eto te ljepote, eto tog tirkiznog oka, te vode koja izvire iz dubine Dinare.
Do dolje vodi jedna mala kozja stazica. Budite malo oprezni. Zadnji put je jedna djevojka prije 2 tjedna baš ovdje pala, okrenula gležanj, iščešila zglob i morala je gorska služba spašavanja doći po nju. Evo vidite ovdje kako leptiri se napajaju vodom. Ovo su prugasta ljedarca. Ovo su kupusovi bijelci. Pogledajte tu divotu. Odmah, ma niti minutu nakon izvora Cetine, Glavaševa vrila, nalazi se Barišićeva špilja. Jedna mala špilja, jedna od najmanjih na ovome području bogatim špiljama. Tu je još i Gospodska špilja, posjetit ćemo danas Čulumovu špilju. Evo ulazimo još jednom u tu Barišićevu špilju. Već sam nekoliko priloga ovdje radio, ali nije zgorega da bacimo uvijek neki kadar. Mala špilja, 10, 15, 20 kvadrata ovih ispunjenih vodom. Plivaju nekakvi organizmi, ima nekih račića, malih ribica i to je to. Ima još nekih sifona koji vjerojatno ulaze u neku veću prostoriju, ali kažem vam, ovdje smo bili samo čisto da zabilježimo koji kadar. Idemo mi dalje prema Vukovića vrilu i Vukovića mlinici. Već je 1 sat. Pogledajte koliko smo mi atrakcija, zanimljivosti, povijesnih i prirodnih ljepota vidjeli, a vjerujte mi nismo niti na pola puta da vam predočim što možete vidjeti u ovom kraju. Ljudi moji, par kilometara kvadratnih ovo sve. Je li to nešto nevjerojatno? Meni je fascinantno, ne znam kako vam. Sad ću ja objasniti svim onim ljudima koji žele znati gdje je Vukovića vrilo, drugo po veličini vrilo Cetine, to jest izvor Cetine. Dakle, kada vam crkva Svetog Spasa bude s desne strane, vi nećete ići lijevo prema Pločastom mostu, nego ćete nastaviti desno. Evo, to je to, kod ove trafostanice skrećete desno. I onda nakon, ne puno vožnje, evo jedna zmija na podu, vidjet ćemo koja je. Šara Poljarica je platila glavom. Šara Poljarica je platila glavom, inače je prepoznatljiva po ovoj smećkastoj boji. Nije otrovna, agresivna, zna ugristi, ali ništa strašno. Eto je tu. Neki će je predator pojesti pa ćemo je ostaviti nek tu stoji. Ova šara Poljarica je stradala u prometu, zgazile su je auto, vjerojatno nenamjerno, ali često te jedne zmije stradavaju zato što se ljudi boje iz neznanja, a često su to zapravo jako korisne životinje, bezopasne, ali ukorijenjeno je to u ljudima već odavno da su to nekakva vražija bića, da su sve one opasne, da su sve one, kako ih zovu, šarulje, jeli? Tako, ljudska glupost je beskrajna, ali ne možemo mi tu ništa promijeniti, to jednostavno vrijeme mora učiniti nešto po pitanju svijesti čovjeka i možeš ti nekoga educirati kako hoćeš, ali kad njemu to ne dolazi do glave, kad ga neko uči da je to vrag. I to je tako. Tu skrenete. Opla. I evo nas. Idemo prema Vukovića vrilu. Uz ovu žutu kuću. Sad ću parkirati. Evo ovo što vidite ovdje je Vukovića mlinica. Očuvana, starinska, i iza nje se nalazi Vukovića vrilo. To je Vukovića vrilo, isto lijepo, isto jedan tirkizan sifon, jedno oko, kad gledamo s visoka, jedno oko koje isto dupire iz vapninačkih dubina Dinare, ali
kudi kamo manji od Glavaša, kudi kamo manji od Glavaša i manje atraktivan. Pogledajte tu prirodu. Sva ta voda koja se slijeva iz dubina Dinare, ta Cetina, nastavlja svoj pad tu. Ona se nalazi na višem položaju od Mlinice, naravno. Voda inače sad ne, voda pada u ova korita i nastavlja pokretati mlinove Vukovića Mlinice. I svoj put nastavlja svoj put prema Peruči.